Na misijsku nedjelju u Solinu je bilo posebno svečano. Na ovaj dan, kada se sjećamo svih misionara diljem svijeta, crkva u Hrvata dobila je 3 nova đakona. U crkvi Svete obitelji red đakonata primili su Antun Mate Antunović, Klement Radosoljić i brat Ante od Gospe od Blagovijesti Jakus. Pa najviše sam molio, pogotovo u trenutku prostracije, za milost vjernosti i ustrajnosti, da ovo što smo danas, ovaj veliki događaj za naš život, pa i naše obitelji, rodbinu, prijatelje, da nekako da živimo, kako je otac biskup rekao kad nam je davao evanđelistar, da ono što naučavamo da to živimo. To zahtjeva jedan svakodnevni trud, napor, uspone i padova ima, ali evo, vjerujemo da će Božja milost priteći našoj ljudskoj slabosti i da ćemo spremno odgovoriti na potrebe našega vremena, na potrebe Svete crkve. Priprava je bila duga, ponekad i teška, s dosta pitanja, no Bog koji je čudestan, doveo je ovu trojicu mladića pred oltar. Ali dolazili su misli i sjećanja što sam sve prošao, kako je gospodin bio prestrpljiv sa mnom i kako me poziva da mu budem u buduće vjerni, a prema drugima isto tako strpljiv kao što on bio prema meni. Evo da mi to bude nekako životno moto, Bogu vjerni, a prema bližnjima milosrdniji. Bogu zahvaljujem stvarno na svakoj osobi koja mi je bila na životnom putu, poticaj do ovog trenutka koji sam doživio danas, a na poseban način sam zahvalan odgojiteljima koji su nas oblikovali onoliko smo se mi dali oblikovati i omogućili na ovo što smo sada. Također našemu nadbiskupu Marinu koji je prema meni se ponio kao milosrdni otac prema izgubljenom sinu. Bogu treba zahvaliti i na svim sklopljenim rukama koje mole za nove Kristove svećenikve. Žetva je velika, a radnika je malo, govori Isus i poziva nas da molimo za nova duhovna zvanja. Moliti svakako trebamo i za sve one koji su se već Bogu zavjetovali. Možda najdirljiviji trenutak koji je bio na ređenju, to je bila prostracija, pjevane litanije svih svetih, gdje zapravo cijela crkva je uključena u molitvu za nas ređenike. I tu sam zapravo prikazao i sebe, svoj hod s Kristom kroz čitav svoj život, svoju obitelj, sve one koji su izmolili moje zvanje, jer nije zvanje nekakav projekt, nego ono je izmoljeno iz obitelji, iz župne zajednice, tako da evo prikazao sam sve meni znane i neznane osobe koje su za mene molile svo ovo vrijeme, koje će za mene i kroz čitav život moliti. I prikazao sam sve svećenike naše nadbiskupije i prikazao sam zapravo čitav svijet. I najviše sam se možda molio za mir u svijetu. Novim đakonima prva škola vjere bila je njihova obitelj. Ponos i radost zbog svojih sinova, ali želje da jednoga dana budu uzorni svećenici nose u svojim srcima. Mislim da će biti super svećenik, sveti svećenik. Pa istinski predan Kristu i Kristovoj majci Mariji. Da ga Krist i njegova majka vode na putu svećeništva, da bude poslužitelj svakomu čovjeku, osamljenima, napuštenima, bolesnima, svima koji su potrebni, da bude spreman u svom životu svakomu čovjeku koji dođe na njegov životni put donijeti Krista. Kako se vi danas osjećate? Pa, dobro, sretno i malo i veselo i tužno i tako dalje, ali sretno. To je najprije njegov izbor, ja mu želim svu sreću Božju tamo nekoga, Bog prati na njegov putu i tako. Zahvalnost i radost osjećaju novi đakoni zbog gospodinova poziva, ali kako je rekao nadbiskup Marin Barišić, poziva na služenje, služenje u ljubav.